istrage. I na rješenje o provođenju istrage, zato smatramo da nema uopće osnovane sumnje da za ova terećina kaznena. Kako se on osjeća? Pa kako se može osjećati čovjek koji je obuhvaćen ovakvim kaznenim progonom, sigurno nije ugodno. On je bio javna osoba, pa to onda ima i posebnu medijsku popraćenost, ali svjestan je da to trenutno mora prihvatiti, odluke suda treba poštivati i borit ćemo s onim sredstvima koje nam ostaje. To su uporedovni pravni lijekovi.